Otvaranje sezone i nastup takozvanih vanzemaljaca u glazbenom dijelu obilježio je DJ Keller, s kojim smo razgovarali prije nastupa. Uzbuđen sam što ću svirati ovdje, bio sam u klubu sve provjeriti. Zvučni sustav je nevjerojatan, plesači su spremni, sve je spremno. Nadam se kako će se publici svidjeti moj zvuk. Svirat ću house kao i obično i vidjet ćemo reakcije publike. Mnogobrojna publika uživala je u nastupu i potvrdila očekivanje organizatora. Očekuje nas fantastična sezona. Reverend ponovno nastavlja kao jedna od najboljih turističkih destinacija i vrhunsko mjesto za noćni život u Dubrovniku. Osim što je već nekoliko godina domaćim velikim glazbenim zvijezdama, o priznatosti ovog dubrovačkog kluba svjedoči i 75. mjesto na ljestvici najboljih svjetskih klubova poznatog DJ Maga.